I Ducha Svetoga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, pusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Amen. Pozdravimo i našu majčicu, blaženu Djevicu Mariju. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine, svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, usliši glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je pravda i praštanje da bismo te služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. I duša moja čeka, Gospodina, više no zoru straža noćna. Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina. Jer je u Gospodina milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pokoj vječni darujem Gospodine. Svjetlost vječna svjetla njima. Počivali u miru. Amen. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih, po milosrđu Božijem, počivali u miru. Amen. Samo bih za kraj podsjetio 10.4.304. godine, gdje ja imam puno pametan, Dioklecijan, napravio sebi palaču i pogubio je 10.4. svetoga Duju. Premješteno je na svibanj, upravo da bi se našli u velikom tjednu, da bi se našli, ne bi mogli slaviti. A posebno mi koji smo iz Splita, sjetimo se malo svetoga Duje 10.4. da on moli za naš narod, za našu domovinu i po ovoj našoj molitvi i za cijeli svijet. Bog i Hrvati. Za dom! Sredi! Za dom! Sredi! Za dom! Sredi!